Pozdrav dragi ljudi, moje ime je Gora, bavim se zvukoterapijom, sa svojom partnericom Laticom održavam gong zvučne kupke u različitim gradovima, mi smo Celestial Sounds i reći ću nekoliko stvari koje volim kod gongova, kod sviranja gongova, koje volim u gong zvučnim kupkama. Prije svega kvaliteta tog zvuka i vibracije koje ima u gong je kozmička i primordijalna. Takvu jednu crtu ima jednog prvobitnog zvuka, zvuka stvaranja, zvuka skladnosti, zvuka koji je i vrlo i dinamičan, a istovremeno koji vodi ka usklađenosti. I taj zvuk i te vibracije korespondiraju s tom frekvencijom našeg bića na način da nas upravo vode ka tom jednom prvobitnom energetskom skladu. Na taj način vode nas ka sebi, bliže sebi, onom cjelovitom sebi kako jesmo kada se osjećamo najbolje. To je ono što sam prepoznao dok sam krenuo na gong zvučne kupke i nešto što me vrlo fasciniralo od samog početka kako sam se osjećao nakon njih. Osjećao sam se potpuno osvježen, energetski potpuno drugačije u jednom kratkom vremenu, od sat vremena koliko traje gong kupka. Reenergiziran, revitaliziran, mirnog uma, skladan, i to je ono zašto se mi se sve češće vraćao. Istovremeno me uvijek privlačila ta jedna crta mističnosti iako sam prošao edukaciju za sviranje gongova i naučio raznim tehnikama ozvučivanja, dinamici, gong zvučne kupke i ostalim stvarima koje se uče, ali uvijek postoji ta jedna crta gongova koja uvijek iznenadi, koja je uvijek drugačija, koja je mistična, koja je nedokučiva. I to kad je nešto nedohvatljivo me uvijek intrigiralo. Tako da sam osjetio unutrašnji poziv da se krenem baviti sam gong zvučnim kupkama, da upoznam gongove, da razvijem odnos. I kroz taj odnos, kad kažem odnos, upravo je to još jedna od stvari koje volim, a to je da su gongovi su živa bića. Oni su, iako zvuči vjerovatno i neobično, ali oni upravo kroz taj odnos sa njima, ko kreaciju, reflektiraju i naše stanje kao osoba s kojom krenemo u komunikaciju i koliko smo bliski, kakvi smo i način, tako će oni djelovati, tako će ti zvuci i vibracije teći njima. I to je nešto što se razvija kroz više godina, nešto nije što se može samo tako naučiti kroz edukaciju, nego kroz samo iskustvo, kroz rad sa njima, kroz sviranje. I na taj način gongovi su isto živi što upravo ne da samo održavaju osobu koja svira, nego i općenito prostor, odnosno grupu koja se tamo nalazi. I kod njihovog sviranja, što dublje se prepustimo i što sebi dopustimo više da odemo u taj jedan dio, predio srca takozvani, što su manje analitični, kognitivni, više u mentalnim nekim stvarima, procesima, što više se prepustimo intuiciji i to osluškivanju i proživljavanju tog zvuka i vibracija, to bolje asistiramo u njihovom provođenju. I to je isto bi usporedio kao sa živom osobom, što je taj odnos više iz srca, više iskren, više prepušten i opušten, to je nekako, to je puniji i to je istinski kvalitetniji. I iz tog razloga osjećam i veliko poštovanje prema gongovima i samim time dok se još gong ni ne ozvuči, kad se gong postavi u prostoru, već je vizualno, obično imam to iskustvo kad ljudi počnu dolaziti, kad vide gongove postavljene, odmah je osjećaj svojevrsnog poštovanja prisutan. Zato što oni jesu sveti instrument koji se tisućama godina svira i u različite ceremonijalne svrhe, uz zvukoterapiju i ostale namjene koje se sviraju. Također ta njegova veličanstvenost prestaje biti samo vizualna već kad se iskusi, i snaga tog zvuka, istovremeno i suptilnost.
i nježnost kojom nam može prići da bi ono najbolje oslobodio u nama i da bi nas potaknuo u tom jednom sigurnom prostoru koji se stvara, da se prepustimo i da otpustimo ono što nije potrebno i da se otvorimo toj energiji novoj i svježe koju ćemo dobiti kroz njega. I doći će energija i određenu energiju koja je stagnirajuća i nepotrebna ćemo otpustiti. I u samom tom procesu koji se opisuje kao unutrašnje putovanje, i to opravdano zato što nas vodi na putovanje i prostorno i vremensko poput portala. Otići ćemo u različite vremena, nekad će doći impresije iz prošlosti, možda će se neke osobe pojaviti iz prošlosti, vrijeme će samo proći obično vrlo brzo, ljudi se začude da je prošlo sat vremena, djeluje mi kao vrlo kratko vrijeme. Također u različite pejzaže nekih drugih dijelova svijeta prostorno nas odvede, ili negdje u druga neka prostranstva i van zemlje. Neka iskustva su stvarno čudesna, mislim, ne neka, nego veći dio toga. Imamo u završnom dijelu gong zvučne kupke, imamo, kako bi zaokružili gong zvučnu kupku, imamo razmjenu iskustava koja je inspiriran da podijeli. I to je ono što, na čem sam isto zahvalan, jer je vrlo nagrađujuće za moje srce, ispunjavajuće kad vidim na koje načine sve gong pomaže ljudima, na koje načine gong zvučna kupka je pomogla toj osobi kad osoba podijeli svoje iskustvo, i to je ispunjavanje većim dijelom i svrhe moje bavljenje time. Tako da uvijek nekako sa novim elanom idemo svirati gongove i održavati gong zvučne kupke. I zapravo najčešće ostanem i zatečen tim iskustvima, do koje sve mjere osoba bude i doživi i na različite načine, fizički i emocionalno, i šta se tu desi, šta se otpusti, šta dođe. Budem uvijek nekako vrlo oduševljen s time, a i često se desi da sam zatečen takvim iskustvima. To je ono što bih htio reći o gongovima za sada u ovom prvom videu. Biti će ih još. Pozivam vas sve, ako već niste, da iskusite gong zvučnu kupku. Uvijek nam je čast da mi budemo ti gdje ćete imati prvo iskustvo gong zvučne kupke. Velika je dobrobit od toga. Mogu bi sad nabrojati više toga koliko nas vode u naš sklad, otpuštaju stres, potiču kreativnost, promiču duboki san nakon toga, djeluju cjelovito na svim razinama našeg bića. I postoje brojne dobrobiti koje neću sad nabrajati u ovom kratkom videu. Možete više saznati o njima na našoj stranici celestialsounds.eu i na našoj Facebook stranici, gdje objavljujemo u kojem gradu trenutno, u kojem mjestu smo, gdje sviramo i naš raspored. Hvala vam svima koji već nas poznate, koji dolazite na gong zvučne kupke, i zadovoljstvo i čast nam je održavati ih za vas. I hvala gongovima, zvučnim zdjelama i svim ostalim instrumentima koje koristimo, koje su tu za nas, za sve nas, kako bi nam asistirali u našem životu. Svako dobro i do sljedećeg viđenja.